dati svečanu prisegu pa će biti službeno hrvatski predsjednik nakon inauguracije. Kakva su vaše očekivanja od gospodina Josipovića kao hrvatskog predsjednika? Pa ja imam velika očekivanja od gospodina Josipovića. Mi smo ga kao HSLS u drugom izbornom krugu podržali, u prvom ne službeno, zato što bi bilo nekorektno prema našem koalicijskom partneru HDZ-u koji imao svog kandidata, kojeg mi nismo htjeli podržati u prvom krugu jer većina naših članova to nije htjela i mora se uvijek poštovati volja članstva. Ali smo bili korektni i to je tako u europskim zemljama da ako partner ima kandidata da se ako ništa drugo ne ide protiv tog kandidata. U drugom krugu kad više nije bilo kandidata HDZ-a, ostali su samo dva, jedan nezavisni, iako do jučer član SDP-a i drugi kandidat SDP-a. Vrlo brzo, jedan dan nakon prvog izbornog kruga smo održali sjednicu predsjedništva stranke i odlučili se da podržimo Josipovića kao bolje rješenje. Kad kažem kao bolje rješenje, ima i on svoje nedostatke. Dobro, koji su to nedostaci? Koji su to zamjerke? Nekoliko ste intervjua rekli da imate zamjerke i na gospodina Josipovića. Pa nije mu se smjela desiti greška s Crveno-Hrvatskom. Dobro, čovjek je to objasnio. Pa je on objasnio, ali to objašnjenje bilo i dobro je to prošlo u drugom izbornom krugu. To nije do kraja bilo točno objašnjenje. On je stvarno mislio na pravu crvenu Hrvatsku, znači pravu ideološku crvenu, SDP-ovsku i tako dalje, a ne na crvenu kartu, ali ja mogu shvatiti da mu se to omaklo u jednoj atmosferi, u žeci, u žaru, gdje SDP tradicionalno dobiva izbore i gdje je veliki broj građana tako orijentiran. Dobro, hoće li on biti predsjednik svih građana, po vašem mišljenju? Pa mislim da hoće. Mislim da će upravo na toj grešci koju je napravio u Rijeci, koja nije bila onako kako je objašnjavao, dobro se izvukao u drugom krugu, da će na toj velikoj grešci koja ga je da se kampanja potrajala još 10-ak dana mogla koštati izbora, da je potrajala još 10-ak dana. Naučio neke stvari i da će na toj grešci u buduće itekako paziti, što se vidjelo i njegovom govoru nakon što su objavljeni rezultati u ponoć, znači prvi neslužbeni rezultati državnog povjerenstva. Vidjelo se da je puno puta ponovio da on želi biti predsjednik svih, da želi objedinjavati, da ne želi... Znači, brzo uči na greškama. Na vlastitim greškama. Tako, ali nije bilo dileme za HSLS. Nije bilo dileme za HSLS jer je on čovjek koji je okrenut onim stvarima koje mi podržavamo, a to je rješenje odnosa sa susjedima, brza integracija Hrvatske u Europsku uniju i apsolutna borba bez ikakve rezerve protiv korupcije. I ja mislim da će i on kao predsjednik puno bolje surađivati sa premijerkom, odnosno sa Vladom Republike Hrvatske u okviru svojih ustavnih ovlasti, a smatrali smo da bi drugi kandidat da je pobjedio itekako narušavao svoje ustavne ovlasti. Je li to jedina zamjerka koju ste imali na njegov račun? I imate? Pa imam puno zamjerki, pošto sam ja bio zamjenik gradonačelnika grada Zagreba. Ja mislim da gospodina Bandića nego na gospodina Josipovića. Pa vidjet ćemo, evo imamo izjavu sadašnjeg predsjednika države Stipe Mesića, još uvijek predsjednika Hrvatske, da mu možda ne ostane malo političke strasti, ali vidjet ćemo da li je to uopće potrebno. Znači, ako pogledamo ustavne ovlasti predsjednika, bitno da imamo jednog solidnog predsjednika kojeg možemo poslati u Ujedinjene nacije, u Brisel, u razgovore sa našim susjedima. Ali i svugdje po brdovitom Balkanu. Pa i to, ali ne treba podcjenjivati brdoviti Balkan, jer ja sam u emisiji Nedjeljom u 2 rekao da bi bilo sramotno za Hrvatsku da imamo puno loših predsjednika nego što ima Srbija, jer mi u Hrvatskoj imamo jedan iskrivljeni pogled prema našim susjedima, pa i prema Srbiji, radi Domovinskog rata. Oni imaju predsjednika što god mi mislili o njemu, koji je europski i svjetski predsjednik. I bilo bi sramotno za Hrvatsku da mi imamo 3 puta loših predsjednika, a busamo se svoju hrvatsku kulturu. Tako da mislim da je dobro završilo što smo izabrali Josipovića i mislim da će on biti dobar partner za razgovore kako sa Slovenijom, tako i sa Srbijom u razrješenju graničnih problema koje s njima imamo. Dobro, možemo onda riječ dvije. Evo, spominjete i gospodina Mesića, još uvijek aktualnog hrvatskog predsjednika. Iza njega su 2 predsjednička mandata. Kako bi prokomentirali njegove rezultate? Ima li on koji nedostatak? Ili imate neku zamjerku na njegovo predsjednikovanje Hrvatskom? Pa ja mislim da je Mesić puno dobroga napravio. Otvorio je Hrvatsku u međunarodnoj zajednici i šire svijetu. To se vidjelo i kad smo imali svog stalnog predstavnika u Vijeću sigurnosti. Znači, ne bi se to postiglo bez jednog velikog lobiranja i velike podrške raznih zemalja koji su i van, znači, ovih europskih krugova. Mislim da jednim svojim ležernim nastupom malo na neki način tu političku funkciju koju smo prije gledali kroz lik prvog predsjednika Franje Tuđmana relaksirao prema građanima. Predsjednik na kavi sa građanima i tako. Da, Josipović kaže da će biti predsjednikom na čaj ili kod predsjednika na čaj. Super, ja, dobro, malo promjene, tako da ne moramo svi ići na kavu, možemo i na čaj. Mislim da je tu odigrao pozitivnu ulogu. Ono što mu zamjeram, to što je u nekoliko navrata
bio predstavnik samog jednog dijela građana i što je nepotrebno ulazio u određene sukobe, posebno sa braniteljima, ne generalima, mislim da to ono s generalima je bio dobar potez, nego sa raznim braniteljskim udrugama, crkvama, udrugama, svim onim, pa čak i medijima, kad bi neki loš natpis bio protiv njega, znači znaju oni s medijima biti u sukobu i tako dalje, mislim da mu je to bilo nepotrebno. I upravo očekujemo od Ive Josipovića da to neće raditi. Znači, mislim da će Josipović biti sličan Mesiću i čak da će biti bolji u ovoj komponenti koju sam sad naveo, da neće ulaziti, jer Stipe Mesić je ovako bio dosta svetoljubiva osoba i volio se inatiti, tako kad bi mu neko stao na žulj, znao to više struko vratiti, mislim da to Ive Josipović neće raditi. Gospodine Kosor, u javnosti se špekulira i o prijevremenim izborima, postoji i kritičari i zagovornici te opcije. Koji su to razlozi i koji su to povodi koji bi po vama bili situacija zrela za prijevremene izbore? Je li to katastrofalna gospodarska situacija? Treba li uopće govoriti da ona takva već jeste? Ili ponekad ipak prevagnu ti vanjsko-politički interesi, a to je dragocjeno vrijeme koje bi se izgubilo prijevremenim izborima i ne bismo uspjeli ispregovarati sve što trebamo ispregovarati tijekom sljedećih nekoliko mjeseci i postati ta punopravna članica Europske unije? Pa mi ćemo postati članica Europske unije kada zemlje Europske unije to odluče. Znači, nećemo mi postati kad mi hoćemo i u godini kad mi hoćemo, nego kad oni to odluče. I mislim da naši unutrašnji izbori ničim ne bi utjecali na to kad ćemo mi postati na pravi način članovi Europske unije. Mi ćemo uvijek biti tu kao najmanja zemlja, jedna od najmanjih zemalja koja bi se Europskoj uniji trebala pridružiti, u jednom zatvorenom krugu kako će velike zemlje kao Njemačka i Francuska o tome odlučiti, Velika Britanija. Imali smo sad ovaj problem oko Lisabonskog sporazuma. Znači, ne utiču naše problemi na to kad ćemo. Pa ušli su zemlje kao što su Rumunjska i Bugarska koji su danas 3 koplja iza Hrvatske. Tako da u tom pogledu mi se s tim ne trebamo opterećivati. Moramo uredno raditi na tome da mi donosimo svoje zakone radi nas samih. Ne radi usklađenja sa zakonima Europske unije, nego radi nas samih, da se borimo protiv korupcije radi nas samih i da pronalazimo rješenja izlaska iz gospodarske krize radi nas samih. I u tom smislu jedini razlog zašto bi se trebalo ići na prijevremene izbore bi bio kad ova vlada ne bi napravila nikakve mjere za izlaz iz gospodarske krize. Ako bi htjela zadržati stanje kako je, status quo, ne bi radila nikakve društvene reforme, nikakve rezove, nikakve mjere pomoći gospodarstvu kao što je sad. Vi ste nabrojili nekoliko reformi koje je potrebno provesti i vi kao koalicijski partner u vladi, doduše s jednim malim brojem zastupnika, odnosno mala politička volja, mali politički utjecaj, ali bitan faktor, bitan čimbenik u vladi. Ima li sada trenutačno ova koalicija, vladajuća koalicija, političke volje za provesti sve te reforme? Pa ako ih neće imati, onda će biti izbori. Ja nemam ništa protiv izvanrednih izbora ako ova ukupna garnitura u kojoj smo i mi partneri, za to neće imati volje. Ja puno očekujem od premijerke, posebno sad kad je riješila ili dijelom riješila unutar stranačke svoje odnose. Ne mislim da je ova priča sa Ivom Sanaderom gotova. Ali zašto? Pa vrlo jednostavno, zato što čovjek može obnoviti svoj mandat, zato što je prije 2 dana smijenjen politički tajnik stranke Mario Zubović, zato što će se još možda neki ljudi koji neće možda više biti ministri vratiti u Sabor, imaju pravo aktivirati svoje saborske mandate, možda se napravi jedna grupa od 7-8 ljudi koja može formirati nezavisni klub i time narušiti saborsku većinu. Vi znate da do izbora dolazi time da se naruši saborska većina. U Saboru, tako da ne mislim da je ta priča sa Sanaderom gotova, a posebno kad sam vidio da se pokajao i ispričao, odmah mi je to bilo nekako sumnjivo, znači da nešto još slijedi u nastavku. Da. Premijerka Jadranka Kosor i